korupciji ili... Gledajte, Petrokemija će to platiti, ali i Hrvatska država, dakle, tu ima suvlasništvo i ona je oštećena. Pokaz i dalje sjedi, nakon što su Turci preuzeli, on i dalje predstavlja Republiku Hrvatsku, dakle, u Petrokemiji. Dakle, oštećena je i Republika Hrvatska, svakako. Znači, platit će i hrvatski građani posljedično. Pa ja s ovog mjesta pozivam tog slabića koji je pod potpunom kontrolom Pave Vujnovca da barem malo pokaže da ima nekakvu moć, vlast i utjecaj u Hrvatskoj. Jer ovo žalosti gledati, ja mislim, sve hrvatske građane koliko je premijer slab, a posebno je žalosno to gledati onima koji su ovu državu stvarali. Dakle, pa dakle, da počne rješavati situaciju, da pokaže zube tim predatorima, kako ih je nazvao njegov ministar Filipović. Dakle, da počne micati Barbarića, Milatića i ovu ekipu. Ako su ga oni toliko stegli da mora maknuti i Filipovića, pa neka makne i ministra, ali da barem pokaže, dakle, da želi rješavati stvari. Ali on očito ne smije maknuti samo Barbarića, a ako makne i Barbarića i Filipovića, pokazat će se da je MOST zapravo razotkrio mega aferu, jer ako mičete i prvog čovjeka HEP-a, najvažnije kompanije, mičete ministra, dakle, pokazujete da oni koje najmanje volite su vam razotkrili možda najveću aferu u povijesti vaše vlade. Kao što vidite, mi iz Mosta nastavljamo biti angažirani na ovoj temi, a s kolegama ćemo razgovarati, ja bih rado razgovarao, ali sada tu nema sugovornika. Tako da, evo, kada se vrate, sigurno ćemo o tome razgovarati. A mi ćemo nastaviti ovim danima koji su pred nama, govoriti o ovoj temi, organizirati konferencije za medije i ne dopustiti da ova mega afera u HEP-u, ali ova afera u Petrokemiji padne u zaborav, ali to se neće dogoditi. Radi se o prevelikoj aferi, ne može Plenković samo to sa sebe, kako je rekao, maknuti kao i do sad. Previše se ovo zalijepilo za njega.